Uglavnom radilo se, podnositelj zahtjeva Europskom sudu je bio osnivač internetskog medija koji se bavio političkom situacijom i stanjem ljudskih prava na jugu Rusije. 2008. je izvršna vlast te regije Volgograd obustavila prijenos subvencija koje je taj grad redovito dobivao u iznosu od 145.000 eura iz razloga što je navodno proračunski limit za subvencije te godine već bio potrošen. Uglavnom uskratili su im dio javnih sredstava na koji su smatrali da ima pravo. I onda je taj medij objavio o tome članak i na temelju njegovog intervjua sa tim nekim stručnjakom koji se bavio konkretno tim nekim temama, u kojima je on rekao: nedavno je ured gradonačelnika raspisao javni natječaj za kupnju autobusa. Administracija Volgogradske oblasti lobirala je za interese jedne firme koja je iz istog tog kraja da pobjedi na tom natječaju, ali da je pobjedila druga tvrtka koja je bila jeftinija. Službenici uprave obrušili su se na ured gradonačelnika, što nije podržao domaćeg proizvođača. Čini mi se da je odbijanje ureda gradonačelnika da posluje sa lokalnom tvornicom bio jedan od glavnih razloga ljutnje regionalnih dužnosnika koji su kao radi toga odbili isplatiti te subvencije. I onda kaže: ne može se isključiti da je obustava dodjele subvencija gradu Volgogradu iz regionalnog proračuna bila čin osvete za izgubljeni poziv na natječaj. Uglavnom, imamo tužila je regionalna administracija, ta o kojoj se govori, građanski postupak protiv vlasnika medija i uredništva. Ruski mediji su pravomoćno udovoljili tužbenom zahtjevu i ovdje, kako sam rekla, Europski sud prvi put izrijekom spominje slijed tužbe. Da li se to dobro vidi? Ok. Znači, kažem, godišnje izvješće Platforme Vijeća Europe ističe neutemeljene pravne radnje moćnih pojedinaca ili tvrtki koji žele zastrašiti novinare da odustanu od svojih istraživanja. U nekim slučajevima prijetnja podizanjem takve tužbe bila je dovoljna da postigne željeni učinak. Ovaj problem nadilazi TISAK. Općenito su pogođeni public watchdogs, aktivisti, nevladine organizacije, akademici, branitelji ljudskih prava. Zapravo svi oni koji govore o javnom interesu i pozivaju moćnike na odgovornost. Slepovi su obično prerušeni u građanske ili kaznene tužbe, kao što su kleveta ili uvreda i tako dalje, da sad ne čitam sve. Uglavnom, ovo je prvi put da je Europski sud imenovao problem slepa kao takvog. I ne samo to, nego ako pogledate kasnije kako je formulirano, ono što proizlazi iz ove odluke je da zapravo regija Volgograda, ili kako se zove, kada govorimo o pravu na pristup sudu, je zloupotrijebila to svoje pravo, što pokazuje kako je sud odvagao s jedne strane pravo na pristup sudu tužitelja u ovom slučaju i pravo na slobodu izražavanja. Sud kaže, dakle, sud je priznao da postoji legitiman interes za zaštitu komercijalnog uspjeha i održivosti tvrtki, za dobrobit dioničara i zaposlenika, ali i za šire gospodarsko dobro. Međutim, ova razmatranja nisu primjenjiva na tijelo koje ima izvršne ovlasti i koje kao takvo nije uključeno u izravne gospodarske aktivnosti. Ovo vam je super važno i za sve predmete u kojima vam je tužitelj tijelo sa javnim ovlastima. Vrlo primjenjivo. Uzimajući u obzir rastuću svijest o rizicima koji sudski postupci pokrenuti s ciljem ograničavanja sudjelovanja javnosti donose u demokraciji, a s obzirom na neravnotežu moći između tužitelja i tuženika u ovom predmetu, sud smatra prikladnim u ovom predmetu utvrditi je li građanski postupak koji je pokrenula uprava regije Volgograd bio u skladu s legitimnim ciljem zaštite ugleda drugih. I onda objašnjava da se tijela izvršne vlasti s državnim ovlastima bitno razlikuju od pravnih osoba, uključujući javna poduzeća ili poduzeća u državnom vlasništvu, koja se bave konkurentskim aktivnostima na tržištu. Uglavnom, u odnosu na izvršnu vlast regije ili bilo koju izvršnu vlast bilo koje jedinice lokalne ili regionalne samouprave, uključujući državnu vlast,
teško je zamisliti da imaju interes zaštititi svoj komercijalni uspjeh i održivost, bilo za dobrobit dioničara i zaposlenika ili za šire gospodarsko dobro, s obzirom da u konačnici ne djeluju na tržištu. Ovo je, samo malo, ok, ovo nam je zadnji predmet prije nego što pređemo na Hrvatsku. Ali imate još koncentracija 10 minuta za ovo ili da se odmorimo pa da onda? Može još ovo? Ajde. Ovo je predmet iz Turske.